Uoči 8. marta cvjećare pune cvijeća, a na ulicama prodavaca više nego kupaca. Po riječima prodavaca 7. marta, nekada je u cvjećarama bio pravi stampedo, danas je slika drugačija. Visoke cijene ograničavaju 8-martovsku tradiciju. Karamfili i ruže tradicionalni su izbor iskazivanja poštovanja ženama na 8. mart. Cijene ruža dostižu i 5 maraka, a karamfil je povoljniji oko marke. Ako se odlučite za buke, to može da vas košta čak i kao komad zlatnog nakita. Cvjećari kažu da se i oni bore sa nabavkom i poskupljenjima. Cijene smo držali kao prošlogodišnje, znači radimo nikada sa manjom maržom. Valjda ćemo uspjeti prodati. Naravno, cvijeće je bilo skupo u nabavci, jer cvijeće nam dolazi iz raznih krajeva svijeta, od Kolumbije, Ekvadora i tako dalje. Nabavlja se u Holandiji na berzi. Gore je potražnja velika, ponuda mala, znači samim tim i cijene cvijeća su visoke. Bez obzira na visoke cijene kupaca ima, jer smo narod koji je naučio da se za dan žena, suprugama, majmama, bakama, kolegicama, učiteljicama i prijateljicama kupuje cvijeće. Ruže 4 marke, karamfili 2 marke, zumbul 6 maraka. Eto, nisam se raspitivao, ali znam. Puno je skupo. Jel da? Pa jedan karamfil 2,5 marka, gdje je to? Pa šta ja znam, ima svega za svakoga. Za majku nema ograničenja. Kupujem i kupovat ću dok je god živa. Ja dobijam, ne kupujem nikom. Za razliku od saksijskog, koje može da podsjeća na ono koje je poklonio godinama, rezano cvijeće kraćeg je vijeka, ali može mu se produžiti trajanje. To znači ako svakodnevno perete vaze u kojima stoji i mijenjate vodu. Osim cvijeća, u ponudi su i poklon paketi kozmetike, modni detalji, ukrasi i mnogo drugih sitnica po cijeni od 10 do nekoliko stotina maraka. Žene se uvijek obraduju poklonu, a da li je riječ o običaju, konzumerizmu ili iskrenost, tema je o kojoj ćemo neki drugi put. Za dan žena ipak poželjet ćemo da nema nasilja, više ljubavi, zadovoljstva i osmijeha. Ma ljubav, samo nam ljubav treba, ništa više, ništa više.